ideja rada s mladima kroz sekciju mladih SSSH je to da oni ti mladi iz različitih sektora iz različitih gradova, sindikalnih podružnica i sindikata dođu na jedno mjesto i da u principu to bude kao nekakav inkubator buduće sindikalne borbe. To bili su predstavnici iz 9 sindikata i saveza. Nisam imala znanja uopće o sindikatu i tamo sam tek ono saznala šta sindikati rade, koje su moje nekakve mogućnosti, kako ja mogu napredovati. Što mi na kraju krajeva donijelo to da sam u zadnju godinu dana postala i povjerenik sindikata u svojoj podružnici. Ja sam jako zahvalna sekciji, savezu i EKN-u zapravo što su me izabrali, poduprli kroz cijelo moje putovanje. Zahvalna sam na svim edukacijama. Sretna sam što sam mogla biti dio svega toga. U sindikatu sam već negdje 2,5 godine. Bavim se u sindikatu sa mladim ljudima koji budu zaposleni u Petrokemiji. Odlučio sam se kandidirati za predsjednika sekcije mladih za nova iskustva, daljnja upoznavanja. Da, mladima svijet ostaje, moramo se šta više gurati i šta više boriti sa svoja prava. Velika mi je čast što sam pozvana na današnju skupštinu, a još veća što sam izabrana za potpredsjednika i nadam se da ću opravdati to i trudit ću se što više sudjelovati u radu kako moga sindikata pomoraca, tako saveza samostalnih sindikata. Evo nam je u biti pokazatelj da je izrazito važno raditi s mladima, organizirati i dati im prostor u sekciji pa i onda u svojim sindikatima da pokažu svoj angažman i svoj interes za sindikalni rad.